Messi je spasio se i pilot koji je živio zahvaljujući skoku iz balona samo nekoliko sekundi prije nego što je pao na tlo i eksplodirao. Jedna od najljepših plaža Jadrana, rajske plaže u Loparu, u prijateljku Filosku, Kudraću, Pjesku. Ovdje je naša Ida Balena, Ida, što si se natječe, kakvi su radovi i kada ćemo znati pobjednika? Evo Tomislave, pobjednika ćemo znati nešto iza 18 sati kada će se ovdje sastaviti.